Knjiga propovjednikova. Glava prva. Riječi propovjednika sina Davidova, cara u Jeruzalemu. Taština nad taštinama, veli propovjednik, taština nad taštinama, sve je taština. Kaka je korist čovjeku od svega truda njegova kojim se trudi pod suncem? Narašta jedan odlazi i drugi dolazi, a zemlja stoji u vijek. Sunce izlazi i zalazi i opet hiti na mjesto svoje odakle izlazi. Vjetar ide na jug i obrće se na sjever. Ide jednako obrćući se i u obrtanju svom vraća se. Sve rijeke teku u more i more se ne prepunja. Odakle teku rijeke, onamo se vraćaju da opet teku. Sve je mučno da čovjek ne može iskazati. Oko se ne može nagledati, niti se uho može naslušati. Što je bilo, to će biti. Što se činilo, to će se činiti. I nema ništa novo pod suncem. Ima li što za što bi ko rekao, vidi, to je novo. Već je bilo za vjekova koji su bili prije nas. Ne pominje se što je bilo prije, ni ono što će poslije biti neće se pominjati u onih koji će poslije nastati. Ja, propovjednik, bijah car nad Izraelom u Jeruzalemu. I upravih srce svoje da tražim i razberem mudrošću sve što biva pod nebom. Taj mučni posao dade Bog sinovima ljudskim da se muče oko njega. Vidjeh sve što biva pod suncem i gle, sve je taština i muka duhu. Što je krivo, ne može se ispraviti i nedostaci ne mogu se izbrojiti. Ja rekoh u srcu svom govoreći, evo ja postah velik i pretekoh mudrošću sve koji biše prije mene u Jeruzalemu i srce moje vidje mnogo mudrosti i znanja. I upravih srce svoje da poznam mudrost i da poznam bezumlje i ludost, pa doznah da je i to muka duhu. Jer gdje je mnogo mudrosti, mnogo je brige, i ko umnožava znanje, umnožava muku.